sjećate se, govorili smo o religijama. Koje religije prepoznajete u svojem okruženju? Kršćanstvo. Tako je. A ja sam čula za hinduizam i budizam. Da, a jesu li to monoteističke religije? Da. Ne. Koje simbole religije pronalazite u svojem okruženju? U Koprivnici je sinagoga. Da. U Zagrebu koje gledate te nalazi se... Džamija. Dobro. Križ najčešće je kršćan znak. Znak kršćanstva, u redu. Što je svima navedenim zajedničko? Molitva. Vjera u jednog Boga. Imaju mjesto za molitvu. Tako je. Već smo govorili o religijama. Otkrićemo što je svim religijama zajedničko kroz metodu rješavanja problema. Pred vama se nalaze kartice s tvrdnjama koje ćete razvrstati u tri stupca. Anteja, koja su to tri stupca? Uvijek, ponekad i nikad. Složit ćete te tvrdnje onako kako se s njima slažete. Vjera ljude potiče na poštovanje i prihvaćanje drugih. Uvijek. Crkva ne odbacuje ništa istinito i sveto u drugim religijama. Nikad. Jedino u katoličkoj crkvi možemo saznati što je istinito i sveto. Svi su ljudi braća. Uvijek. Pripadnici nekih religija mogu biti opasni.